Vrijeme za dnevnik Osječke televizije, a evo što danas donosimo. U Dalju obilježena tužna obljetnica na napad JNA i srpskih pobunjenika na policijsku postaju u kojem je poginulo 20 policajaca, 15 pripadnika Zbora narodne garde i 4 člana civilne zaštite. Druga ovogodišnja Osječka ljetna noć pružila Osječanima, ali i brojnim gostima iz okolice, odličnu zabavu. Iako je Slavonija ravničarski predjel, tradicija planinarenja na ovim prostorima duga 120 godina. Prije 24 godine, 1. kolovoza 1991. u prijepodnevnim satima, počeo je napad na policijsku postaju Dalj koju je provela JNA i srpski pobunjenici. Nakon nekoliko sati postaja je zauzeta, a život je izgubilo 20 policajaca, 15 pripadnika Zbora narodne garde i 4 člana civilne zaštite. I ove godine tužna obljetnica obilježila se ispred zgrade policijske postaje gdje su položeni vijenci, zapaljene svijeće i odana počast svim žrtvama ovog masakra. Josip Čičak početak kolovoza već 24 godine povezuje sa strašnim traumama i sjećanjima na brutalni napad na policijsku postaju u Dalju. Iako vrijeme prolazi, sjećanja su još uvijek bolna, a kao jedini preživjeli svjedočio je masakru svojih kolega i prijatelja koji je počeo oko 11 sati ujutro i trajao gotovo cijeli dan. Doveli su tenk i dva transportera i u nas je tenk ispalio 3 granate u policijsku postaju. E to je počelo onda urušavanje, jednostavno i panika i sve, i pobili su nam tad dosta ljudi, tako da je već bilo poginuli jedno 15 ljudi, tako da jednostavno nisu nijedan poginuli, da su poginuli od metka, svi su većinom od granata poginuli. Josip je imao sreće i preživio napad, ali i zarobljavanje. Uspio se 3 kuće dalje iza policijske postaje sakrit u jedan svinjac. Međutim, taj svinjac bio prazan, jer su bile normalne svinje i tu sam 2 dana ostao i 2 noći. Ja sam uspio se probiti kroz Dalj, zato što sam daljac, jer znao sam. I na izlazu me iz Dalja uhvate moje kolege, što sam s njima prije rata družio. Normalno, i Jozo veli, ti si dobar dečko, sve će, kaže, kod vojske ćemo te predati, kaže, sve će proći dobro. Međutim, to su bili sve srpski dragovoljci iz Srbije, tako da jednostavno nije više bilo izlaza. No čak 39 njegovih kolega nije se uspjelo spasiti. Upravo njima brojne delegacije predvođene članovima obitelji, udrugama nestalih i zarobljenih, ali i predstavnici vlasti odali su počast. Da nije bilo žrtve ovih naših hrabrih vitezova, ne bi danas bilo ni Hrvatske. Najmanje ili najviše što možemo učiniti za njih je da se sjećamo njih, ali da isto tako pokušamo ostvariti njihove želje, njihove ideje, njihove snove o tome kako bi Hrvatska trebala izgledati. Organizatori ovog obilježavanja pripremili su film koji služi kao podsjetnik na trajne rane u dušama obitelji prijatelja poginulih branitelja. Idemo prikazati dokumentarni film Uloga i doprinos policije u Domovinskom ratu, odnosno Dalj 1991. Hrvatski Alamo, koji govori o pogibi policajaca ovdje u Dalju. Da, i naša udruga, mi smo svake godine ovdje od početka obilježavanja ovih događaja, a i sam sam osobno bio učesnik ovih događanja ovdje, možda 2-3 noći prije toga nisam bio, pa me to nije zakačilo kad su kolege suborci poginuli. Ovom prilikom naglašeno je kako se još uvijek traga za oko 1600 nestalih osoba na području Republike Hrvatske. I na tome intenzivno radimo. Naša saznanja koja dolaze od naših nadležnih institucija se odmah provjeravaju, ali veći napredak bi mogli imati isključivo ukoliko bismo dobili podatke od Republike Srbije koja s njima raspolaže, i na tome se radi na najvišim političkim razinama, na tehničkim razinama. Komemoracija u Dalju završena je svetom misom za sve poginule branitelje i civile. Hoće li Barack Obama ostati zapamćen po svojim djelima ili samo kao prvi američki predsjednik Afroamerikanac? Hoće li do kraja mandata opravdati Nobelovu nagradu za mir? Tek neka su od pitanja na koje odgovor donosimo u komentaru Jaroslava Pecnika. Svaki odlazeći američki predsjednik preokupiran je slikom koju će Amerikancima, ali i čitavom svijetu, ostaviti u nasljeđe, odnosno želi po nečem izuzetnom ostati zabilježen u povijesti svoje zemlje, pa i čovječanstva. A budući je SAD nedvojbeno danas jedina istinska planetarna velesila, po svema je jasno kako odluke svakog američkog predsjednika imaju i povijesni karakter i uveliko određuju sudbinu svijeta. Međutim, bez ogleda koliko se god koji predsjednik trudio ostaviti što bolji dojam, teško je pretpostaviti kako će se naša procjena njegova mandata i povijesni sud uvijek poklopiti, jer imamo bezbroj primjera koji upravo ukazuju na taj raskorak.
Primjerice, Jimmy Carter je slovio tijekom i neposredno nakon svog mandata za slabog šefa Bijele kuće, ali danas, kada su pitanja zaštite ljudskih i građanskih prava i sloboda postala krucijalnom problemom naše epohe, vidi se koliko je taj čovjek bez sumnje tradicionalan, religiozan i pomalo konzervativan bio ispred svog vremena. Pokrenuo je procese koje je tada malo tko razumio, a danas su konstantom suvremene politike. A neki drugi, poput Ronalda Reagana, koga se smatralo izuzetno uspješnim predsjednikom jer je pobijedio Sovjetski savez i komunizam, danas je pomalo pao u zaborav, jer je jasno da se radilo o Pirovoj pobjedi i da se hladni rat nastavlja samo drugim sredstvima. Barack Obama, prvi Afroamerikanac na čelu Bijele kuće, također je pred kraj mandata okupiran svojom ulogom u povijesti, ali kakva će biti percepcija njegova mandata neposredno poslije novih američkih izbora, a zatim i na duže vrijeme, ovisit će o mnogo čemu, a između ostalog i tomu tko će ga naslijediti na čelnom mjestu američke administracije. Hoće li to biti demokratski orijentirana Hillary Clinton, prva žena predsjednica u povijesti SAD-a, ili će to biti neki od republikanskih kandidata poput nepredvidivog Donalda Trumpa, odnosno pitanje kako će Obamini nasljednici baratati sa njegovom ostavštinom, prije svega na unutarnje političkom planu, ali i u diplomatskom međunarodnom kontekstu. Između ostaloga, problem je i u tomu što je Obama puno toga obećavao, bio je dočekan s velikim nadama, ali neke bitne stvari nije izvršio. Nije ukinuo zloglasni zatvor Guantanamo, nije uspio uvesti kontrolu prodaje oružja u vlastitoj zemlji, tako da je mladim Amerikancima lakše kupiti pištolj nego li bocu alkohola. Time su se nasilju širom otvorila vrata, a ono ima svoje jasne, rasne i socijalne komponente koje američko društvo pretvaraju u pravo bure baruta. Naravno, bilo je i uspjeha. Uvođenje zdravstvenog osiguranja za sve slojeve američkog društva, potvrđena su prava homoseksualnih osoba na ravnopravnost i jednakost, a na diplomatskom planu sređeni su odnosi sa Kubom nakon 50 godina vođenja pogrešne politike prema Havani. Potpisan je sporazum sa Iranom o kontroli nuklearne energije, likvidiran je vodeći terorista svijeta Osama bin Laden i slično. Ali situacija na Bliskom istoku je i dalje krajnje eksplozivna, bez izgleda da se u skoro vrijeme smiri, a upravo na tom planu Obama je najviše obećavao. Međutim, kada sve sumiramo, ipak možemo zaključiti da će Obamin mandat biti jedan od uspješnijih u povijesti američke administracije i da je ipak uspio opravdati Nobelovu nagradu za mir, a koja je za mnoge bila dvojbena, jer zapravo do tog vremena, osim obećanja, Obama ništa nije pružio. Danas se vidi da je svojom politikom, svojim nasljednicima u Bijeloj kući, ostavio dovoljno prostora da se Amerika i dalje ponaša kao jedina supersila i time štiti svoje vitalne, nacionalne i političke interese, ma što po tim podrazumijevali, ali da je usprkos brojnim slabostima još uvijek svjetski simbol demokracije, kao nedvojbeno najboljeg od svih loših oblika vlasti koje smo do danas upoznali. Druga ovogodišnja Osječka ljetna noć pružila je Osječanima, ali i brojnim gostima iz okolice, odličnu zabavu. Na nekoliko punktova u središtu grada posjetiteljima je ponuđeno nekoliko koncerata, kutak za najmlađe, košarkaško igralište na središtu Trga Slobode, ali i chill zona u Sakuntala parku. Veliki broj ljudi potvrdio je kako su Osječani željni ovakvih događanja koji vraćaju život u pomalo napušteno središte grada. Cijeli program druge ovogodišnje Osječke ljetne noći bio je već pomalo tradicionalno podijeljen na nekoliko mjesta u središtu grada, na kojem su posjetitelji različitih ukusa i dobnih skupina mogli pronaći nešto za sebe. Mogu reći da se cijelom gradu odvijaju zanimljive aktivnosti, od ovdje na Trgu Ante Starčevića, gdje će biti, ajmo reći, glavna svečanost i glavni događaj i nastup, na Trgu Slobode gdje je kutak za djecu, gdje će također biti nostalgija čaga od Feniksa, do In the Sofa prostora koji će se odvijati u Sekuntali. Znači, na cijelom prostoru grada se odvijaju zanimljivi događaj, vremena se poslužilo. Na središnjem Osječkom trgu građane su uveseljavali ritmovi countrya i starijeg rock'n'rolla u izvedbi sastava Smoke Rainbow. Večeras ćemo izvoditi nekakve svevremenske hitove različitih izvođača, ne znam, Johnny Cash, Elvis Presley, Dwight Yoakam, Alan Jackson, Creedence, Eric Clapton itd. Za nešto mlađu populaciju bio je rezerviran Trg Slobode na kojem se nalazio trampolin, tobogan, ali i košarkaški teren koji je pripremio Hrvatski košarkaški savez. Organizirali smo 3x3, znači street basket, očekuju nas puno igre, mladih, puno nagrada, naših sponzora i tako. Vidimo da je posjeta velika, zadovoljstvo je veliko, mladi, stari, svi dolaze u svim gradovima. Obično smo na centralnim trgovima, tako da je uvijek atmosfera vrhunska. S tim se složio i osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, koji je i samo probao slobodno bacanje. Ovo je sjajno, večeras šetam, ne prepoznajem svoj vlastiti grad, toliko ljudi, to je jedno pravo vrijeme, dakle u vrijeme ljeta kada smo svi opušteni, kad je vrijeme za razvibrigu,
stvoriti neki sadržaj da se ljudi druže. Ovo je prava vrijednost i ono što je najvažnije, ono što eksperimentiramo i tu se zahvaljujem mojim ljudima, posebno gospodinu Lončaru, da zapravo vidim da koristimo nove prostore. Zadovoljstvo novim prostorima i ponuđenim sadržajima izrazili su i ostali građani. Prelijepo je stvarno, za djecu puno toga ima i stvarno ove godine puno ljudi i prekrasno je. Šta ti se najviše sviđa? E, tobogan. Jesi se spuštan iz tobogan? Ne. Hoćeš se spuštati? Da. Sviđa mi se to što napokon ima ljudi na ovom trgu, inače tu živimo i bude pusto. Vidimo da je grad oživio, da je ovdje više tisuća ljudi, da se djeca zabavljaju, da se promoviraju OPG-ovi i mali obrti, da ima promocije šaha, košarke, sporta, svega. Tijekom osječke ljetne noći Sakuntala park potpuno je promijenio svoj izgled zahvaljujući šanku na otvorenom, brojnim lampionima i mladim ljudima kojima se kratkotrajno preuređenje ovog prostora prilično svidjelo. Malo drugačija atmosfera nego inače. Pa svakako je nešto novo za promjenu ispod neba da nije utvrđi i tako. Jesi vidio već nekad nešto ovako u Osijeku? Nisam. Pa predobro mi je to što možemo tu sjediti slobodno i družit se i nešto popiti, onak smijat se i glazba i baš mi je sve predobro uređeno. Jel bi htjela da je ovako češće ovdje? Naravno da bi. Tijekom cijelog ljeta? Pa da, naravno. Tko je propustio srpanjsku ljetnu noć imat će još jednu priliku tijekom ove godine uživati u ovoj manifestaciji, odnosno posljednjeg petka u kolovozu. Iako je Slavonija, a posebice njezin istočni dio, dominantno ravničarski predjel, tradicija planinarenja na ovim prostorima izuzetno je duga. Još 1895. godine zaljubljenici u planinarenje osnovali su svoje društvo, a na pročelju zgrade u Županijskoj ulici u Osijeku, povodom 120. godišnjice osnutka, otkrivena je ploča kao trajni podsjetnik na ovu dugu tradiciju. Prije 120 godina rijetki su si mogli priuštiti bavljenje planinarenjem, duga putovanja i prilično otmjen život. No upravo ti rijetki pojedinci koji su započeli s ovim aktivnostima dobili su svoju spomen ploču na mjestu s kojeg je sve krenulo. Liječnik Igor Švarc, koji je tada bio ravnatelj zakladne bolnice u Osijeku i još njegovo društvo, su se odlučili iskoristiti željeznicu koja je svježe bila u to doba otvorena prema Požegi, putovati tamo, pa zatim kočijom do Velike, pa se kupati u tadašnjem Alaunskom kupatilu i onda su išli iz Duboke, to je malo dalje od Velike, planinari to znaju, do Jankovca pješice. Oduševili su se tim svim i već u povratku su dogovorili da će osnovati planinarsko društvo. Koje u novom obliku i sa novim zaljubljenicima u prirodu funkcionira i danas. Najdraže lokacije su im Slavonska brda, ali potegnu oni i do Velebita, pa čak i preko granice. Naravno da nam je Velebit izrazito drag, ali i Bosna i Alpe i bilo kuda i dalje. Ide se i dalje, naravno što dalje to skuplje, što rijeđe, ali ide se i dalje. Gradonačelnik Osijeka nazočio otkrivanju ploče, ali i poručio kako su i planinari dio gradskog identiteta. Mene veseli sve ono što je identitet ili čini točku identiteta grada Osijeka je između ostaloga jedno ovako društvo koje pokazuje da smo mi urbana sredina po svojim nekakvim vrijednostima kao što je i ovo. Dakle, da ljudi su razvijali kroz, upoznavali svoju prirodu, svoje okruženje i razvijali ljubav prema svome kraju. Planinari su ovom prilikom ponudili prolaznicima kušanje izvorske vode s Jankovca, koja, kako kažu upućeni, pomaže u zaljubljivanju u prirodu i planinarenje. Ljeto i godišnji odmori, gdje god ih provodili, daju nam viška slobodnog vremena kojeg je najbolje provesti uz dobru knjigu. Bilo da ste ljubitelj elektroničke ili one klasične knjige, dobro i kvalitetno štivo uvijek dobro dođe. Iako je u posljednje vrijeme knjiga postala dostupnija cjenovno ikad prije, najpovoljniji način ipak je posudba u gradskoj i sveučilišnoj knjižnici. Sve i da imate dovoljno novca da si primjerice jednom tjednom priuštite kupovinu jedne ili dvije knjige, ostaje problem kamo ih kasnije odložiti. Stoga ne čudi da se velik broj građana odlučuje posuditi knjigu iz knjižnice, a prema onome što smo doznali na licu mjesta, tijekom ljetnih mjeseci najčešće su to krimići, trileri i ljubavni romani. Može se reći da je nekako i to i podijeljeno, znači muška populacija korisnika najviše čita kriminalistiku i romane, recimo neki omjer je 70-30%, a ženska populacija ljubavne i onako neke lakše tematike. Što se tiče samog odabira romana, odnosno književnosti koja se posuđuje, najčešće se posuđuje američka književnost, to je uvijek bilo tako, i britanska književnost, nešto manje naša domaća i nešto još manje, to su francuska, njemačka i ostale književnosti.
U krimi žanru veliku uspon su posljednjih godina doživjeli skandinavski pisci. S obzirom da je počelo to Stigom Larssonom i djevojka koja se igrala Vatrom i ostalim nastavcima, pa se trend nastavio, došao je novi Jon Esbo, čiji su romani apsolutno bili ono hitovi hitova, i evo sad posljednja dva naslova, Policija i Sin, su ono non-stop vani i non-stop su posuđeni. Pojavili su se i recimo novi autori kao Lapidus, čija štokholmska trilogija isto tako vrlo, vrlo čitana. U skladu s načinom na koji doživljavamo Amerikance jeste činjenica da su upravo njihovi pisci vodeći među autorima ljubića. I dalje Nikola Sparks, recimo Lisa Kleypas, Judith McNaught, Julie Garwood i dalje kao stara spisateljica, Danielle Steele i dalje čitaju svi, iako je bila 90-ih najpopularnija, Susan Elizabeth Phillips. Dakle, to su ono romani koji su apsolutno apsolutni hit što se tiče ljubavne tematike. Hrvatska književnost nije nažalost pretjerano popularna među Osječanima. Najviše se čita recimo od autora Ante Tomić kao predstavnik humorističnog, odnosno romana s elementima humora u hrvatskoj književnosti. Zatim dosta se čita i Vedrana Rudan, Ivana Šojat Kući, naša osječka spisateljica, je i dalje među najčitanijim autorima. Znači, njezin roman Unterstadt izašao je 2009. godine i dan danas je hit hitova, pa i ovi posljednji romani kao što su Jom Kipur i Ničiji sinovi. S obzirom da je do ovih najpopularnijih naslova najteže i doći, u knjižnici vam nude mogućnost rezervacije. Imamo tu mogućnost internetske rezervacije koja se po uzećem knjige naplaćuje 5 kuna, ali ukoliko je knjiga dostupna tog trenutka kad korisnik nazove, mi je možemo ostaviti. Ne možemo obećavati da ćemo ostaviti za ubuduće ako nema, zato postoji internetska rezervacija, ali ovog trenutka ako je ima, nije nikakav problem ostaviti. Stranicama i katalogu knjižnice može pristupiti svaki građanin, a za rezervaciju vam je potreban broj vaše iskaznice i datum rođenja. I na kraju samo mali podsjetnik kako svi odjeli knjižnice ljeti rade od ponedjeljka do srijede u poslijepodnevnim satima, a četvrtkom, petkom i subotom prije podne. Nogometaši Osijeka u četvrtom prvoligaškom kolu večeras u Gradskom vrtu dočekuju Istru 1-9-6-1. Bijeloplave su iznenađujuće uspješno otvorili prvenstvo gostujućom pobjedom kod Zagreba i domaćim remijem s Dinamom, ali je uslijedio 1-2 poraz kod zasad vodećeg Splita. Iako su Puljani proteklih sezona znali uredno odnositi bodove iz Slavonije, Osjećani se nadaju domaćoj pobjedi. Istrani su drugi sa 6 bodova, s tim da su u drugom kolu teško stradali od Lokomotive 0-6, da bi u trećem kolu pobijedili Hajduk 4-1. Prezentacije koje su oni pružili u ove tri utakmice nas stavljaju u nekakva razmišljanja gdje naći njihovu poziciju u njihovim oscilacijama. I sigurno je da se mi ne moramo zavaravati sa utakmicom koju su odigrali protiv Lokomotive. Sigurno je da se ne moramo niti preplašiti onako što su pobijedili Hajduka. Nažalost, iskusni kapetan Kurtović obnovio je ozljedu koljena, pa mu slijedi operacija i najmanje mjesec dana oporavka. Besek bi ipak trebao imati na raspolaganju više napadačkih rješenja. Kurtovića nema, tu je Perošević koji može ići unutra, tu je i mali Štrkelj koji se oporavio, Tomislav Šarić je isto u kombinaciji za utakmicu, koliko će dobiti minutažu ćemo vidjeti. Nažalost, još Dominika Mihaljevića trebamo čekat i to je u stvari što se može novo ponuditi za ovu utakmicu, a mislim da je to već u ovom trenutku dosta. U protekla tri kola napad bijeloplavih uspješno je predvodio mladi Nikola Mandić, koji će ovoga puta zaigrati u početnoj momčadi. U vezi Istre mora se znati da svaka ekipa koja dolazi u Osijek ne može doći po bodove. Ne može tražiti neke bodove, znači moramo se nametniti od početka. Ne smijemo ući loše kao protiv Splita. I moramo biti borbeni i pokazati zube svakome protivniku s kojim igramo. Ozbiljni smo, ambiciozni i uz pomoć navijača koji su nam potrebni, jako potrebni i koje mi isključivo želimo učiniti sretnima i ponosnima, očekujemo utakmicu koja bi nam trebala donijeti novo zadovoljstvo. Susret između osječkih i pulskih nogometaša počinje u 19 sati, pa još uvijek stignete do Gradskog vrta bodriti bijelo-plave u nastojanju da osvoje sva tri boda.
Sutra nas u unutrašnjosti zemlje tijekom dijela prijepodneva očekuje umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom, popodne djelomice sunčano uz tek sporadične oborine, uglavnom u kopnenim predjelima. Jutro će u kopnenoj Hrvatskoj biti toplije od nekoliko prethodnih, s temperaturama zraka koje će se kretati između 13 i 20, a najviše dnevne temperature bit će većinom između 23 i 26 Celzijevih stupnjeva, dok će Slavonija imati od 27 do 31 Celzijevog stupnja. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Naravno, ostanite i dalje uz naš program.